Lukša Jakubušić. Da. Ocjena, dojam. Osobno ga ne poznajem. Moj dojam u nekoliko riječi. Populist, ali u jednu ruku blagosloven, zato što je jedini od predsjednika u mandatu ovog modela upravljanja dobio odriješene ruke da radi onako kako on misli. Od koga? Pa od onih koji biraju članove nadzornog odbora, to su ti pojedinci koji vode udrugu Naš Hajduk.